Dobro jutro, dobar dan svima u programu Libertas Televizije u emisiji Projetežno Evo srijeda i došli smo nekako do polovice tjedna. I danas ćemo, točno na polovici tjedna, pričati o svemu svačemu. Biće priča o tradiciji, ali tradiciji, maškaravanja, dolaze nam gosti, odnosno naši prvi gosti i gosti su iz župskog karnevala da vidimo što se priprema i što će se događati ove godine. Nakon toga govorit ćemo o komunalnim problemima. Bili smo u starom gradu, spomenut ćemo i Goricu, dolazi nam naša Marijana Aksić-Vitković. E, poslije toga e, pričat ćemo i o tome kako nikad ne treba šutat kad je nasilje u pitanju e, o tome nešto više, o projektu Josipov dom i završit ćemo cijelu priču sa tradicijom i pričamo o festu Festi svetog lahka kako ste i navikli proteklih dana, ali na samom početku idemo vidjet kako nas vrijeme očekuje danas do kraja dana. Evo vidimo da je barem malo popustilo. Jutro je malo toplije, odnosno malo su više temperature nego jučer. Ostanite svakako uz nas. U većini krajeva prevladavat će sunčano, vjetar na moru ujutro slab do umjeren burin, a danju sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka na moru od 0 do 5, a najviša dnevna između 3 i 7, na obali i otocima od 7 do 10 celzijevih stupnjeva. Prevladavajuće sunčano vrijeme u prvom dijelu dana djelovat će povoljno na raspoloženje i radni jelan u cijeloj zemlji. Zaštiti od hladnoće treba se posvetiti osobito na istoku i krajnjem jugu zemlje, gdje hladni val može djelovati na zdravlje. Ajmo sad malo radosti u nje tu uh, ovo jutro. Evo, kao što vidite, presvukla sam se na brzinu, ali kako sam najavila, naši prvi gosti danas dolaze iz Župskog karnevala. S nama su uh, gospođa Luce Čučić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. I gospodin Simo Rašica, dobar dan. Dobar dan. Drug. Evo nekako, uletili smo na brzinu, nisam vas stigla ni pitat kako ste. Je li sve pod kontrolom? Hvala, odlično, hvala. Župski karnevo. 2022. godine. Kakve su bile ove dvije godine iza vas, da vas prvo to pitamo jeste li se sad malo opustili, će li sad biti bolje? Pa 20. je bilo ok, e, korona je počela mm. iza jest, karnevala, jest, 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 jest. a imali smo i nešto i lani. Jest, lani ste smo. imali lijekove i i viruse <laughs> i, virus i svašta. smo da. imali, napravili smo karnevale, nažalost nije bilo onoga glavnoga, zabave ali smo pokušali provući barem nešto tako da se osjeti taj karneonski duh. A imali smo i djeca od prvog do četvrtog razreda su imala zabavu. Tako da su se barem oni zabavili malo, izbavili. A nekako od toga ni ne treba odustati nikad, evo to je ono što nas drži, ta radost, to veselje i to što Mada ja vjerujem organizacija župskog festivala, župskog festivala, <laughs> karnevala, nije, nisu dječja posla, ali cijela ova priča je ono dijete koje ostane budno u vama, ako se ne varam. Točno, točno, evo kad ste pitali kako smo, ja sam jutro sveć nekako drugačije, ono, ufuraš se, obučiš, se robu od odmaškara i... ja sam bolja, čini mi ovo donijeli. <laughs> Drug će se čovjek osjeća, malo, malo veselja unese, a i lijepo vidjeti veselje na, na, licima drugih. Apsolutno, i onih koji su u karnevalu i onih koji su sa strane, pa vas i podržavaju i vesele se. Što nas čeka ove godine? Mislim, nećete nam govoriti detalje, ja pretpostavljam. Pa, i ne, ne mogu govoriti detalje, Inače, ali nekakav skraćeni program, nemamo karnevalsku povorku, nećemo dolaziti u grad, to je sigurno jer je stvarno organizacija prevelika, a uvijek postoje šanse da se to neće održati. Epidemiološke mjere su takve da čim je više od 50 ljudi i na otvorenom trebaju COVID potvrde i sve ostalo, ali imat ćemo, imat ćemo zabave u župi. Tri smo zabave dogovorili u suradnji sa jednim restoranom, s njim reći koji? Recite. <laughs> s Flamingom. Oni imaju kućicu ispred restorana, otvoreni prostor i mislim da će nam biti super jer su imali i odlične zabave sad za... Advent. Dobro, organizacija se komplicira zaista sa svim ovim epidemiološkim mjerama i svim ovim što se događa. Nadam se da nema bojazni da će morati sve biti otkazano. Ne znam. Planove zna Luce bolje od mene. Tako tu... Sve... Ali dobro, tu nema planova, To nema ništa, možemo se samo nadati da će biti bolje nego, nego, nego gore, ili tako? Pa bit će bolje sigurno nego Lanić, mi imamo neku zabavu. A bit će tih nekih popratnih još događanja, malo ćemo pokušati unijeti to veselje kroz župu, kičenjem nekakvim panojima za fotografiranje i tako. Ali najbitnije je da imamo neku zabavu i ako uspijemo na ultime učiniti povorku kroz župu. Evo nekako sad bi vas pitala da je sve naravno na ko dolazi, koje grupe dolaze, <laughs> e, što vi spremate, putujete li vi ili se spremate negdje nešto? E, je li preambiciozno da vas to pita? A čuo sam da idemo u samobor, da su sobe narušene, rezervirane, trebali bi, trebali bi, ako ne otkaže. Eto to, drugo ne znam. Kad je li to na ljeto ili je to sad uskoro? To je sad. To to je je sad. Zadnji, dva zadnja vikenda drugog mjeseca oni imaju njihova događanja, pa sad što će biti, kako će biti, ne znamo skuplja se poprilična ekipa župa, cavstat, limena glazba i cavstata <laughs> sad je u džiru neka priča i sa stonja, stonjankama stonkama i će zanimljivo svakako. Ja vjerujem da će ta povrka kroz župu koju govorite biti onako e, dobra i lijepa. Ljudima treba te šarenila, veselja. E, je li se potrebno prijavljivati ili treba se maškarati doći? E, treba će se prijaviti da. baš zbog ovih da. epidemioloških Takva mjera. Kakva je situacija? Pa mislim da 50 je ok jedan broj za prošetat utorak popodne autima ako bude više onda nećemo se zustavljati, nećemo se miješati, jer ide se malim autima tu je organizacija puno manja znači koliko god je sve ovo loše toliko možda smo manje organizacijski opterećeni u ovakvoj godini. <laughs> Ali isto bi bilo lijepo da ste više opterećeni i <laughs> ja, da je to sve onako... Da je to sve onako. slažem, slažem se. Kako smo navikli smijeha i radosti, toga neće dostajati, sigurno. Pa sigurno, evo... Što, što, što vi pripremate? Ja, ja sam uh, član njihove grupe i tu ja nemam ništa... Koje... li imali, Ovo... imali nešto ne što se tiče organizacije, nego što se tiče maske, što se tiče tih priprema. Evo jednom smo razgovarali kako o maskama i o pripremama za karneval, ali zapravo nekako razmišljate cijelu godinu. Šta bi mogli, kako bi mogli. E, je li to tako sa muške strane ove priče? Pa spontano, kako bude moj partner, želim biti sa njim ovaj, da budemo jednaki, a obično smo ovaj, različiti, jer onda više bunt, više... Ovaj, maškaran. Naravno, važno je da je, da je tu veselje tako i dobro, i dobro raspoloženje. Kad ste vi počeli sa ovom pričom? Ja sam počeo sa 19 godina što imam temelje, mislim što imam dokaz, imam baš tu sliku jednu na Bravincu u Postranju, 60 Tad smo išli, sva su tovari, išli bicikle i, i tad je bio život, tad, tad su bili prave maškare. Doduše, nismo imali mobitela, nismo imali ništa, ali smo imali bal na svakom mjestu. Svako je selo imalo, kroz ova doba sad, svaki vikend su bile zabava, bal, a zadnji poklad ono završni pokladi, četvrtak, subota, neđeja i utorak su bili to. Ova moja generacija, što sam ja sad i mlađi, oni su balali, oni to su pod se ovako na rijeci u Bendiša, ovako je pod radio polka, mazolka i to slično. A danas je sve mrtvo. Inače, i ljet je mrtvo, a ne za maškare. Nekako ljudi samo šetaju. Ne, nemate gdje za balat vi, ni ljeti. Mladost danas, ako nije u folkloru, on ne zna bala. I kad ide na, na, na kad mora prvi ples odplesat na svatbi, ako nije, muka je. To se ide na pripreme, to se mora učiti, to se uzimaju satovi, to se plaćaju ljudi. Da. A, ples je bio da. A, život. A ples je i radost. Ja ne znam, ovako kad razgovaramo sad, kad vas slušam, mislim se li gubimo mi tu radost života ili odlazimo negdje gdje ne bismo, ne bismo trebali? A u kafićima, slušate, ono, drmaju jedno, <laughs> na, na, prema drugom muškom, prema muškom žensko, a žensko, a prije tango, balcer, balcer, e, uh, imaš uh, curu u i, i, i u blizini. Bravo. To je bio život sad se gleda iz kilometra i nešto se drmaju, sve, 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 se nešto pogrkalo, ali nadamo se da će se možda pomalo početi neke stvari vraćati na stare, na stare postavke. Što se tiče maškaravanja, je onda bilo komplicirano se maškarati, evo ne znam, 70. godina, jesi se smio ti isto malo ono, dodirnut vlasti ili je to bilo škakljivo? Nema veze sa vlasti, niko nije dirao vlasti, važno je biti maškar, obukao si ono što si našao, što je, da nije svakidašnji. E, što ljepša maska nije do duše, nismo šivali koji danas, nismo imali baš te mogućnosti. A može zato bilo i slađe? Pa da, to je bilo normalno slađe. Jo, mogli bi sad ovako do sutra o ovome razgovarati, Dači. če se ide ili se ide u pravom pravcu, ali e, ja bi malo s o maskama. Ja mislim da ste mi jednom rekli kako cijelu godinu upravo to razmišljate što bi se moglo, vidite neke materijale, aha, padaju vam razne ideje na pamet, e, ne samo za vas, nego za cijele grupe. Li... Pa, u svakoj grupi uglavnom ima neko koji je verziran za učinit masku, ima neko koji je više u organizaciji nekoj drugoj, tako da kod nas evo u našoj grupi žens, imamo pa ženskih koji dobro šiju, neko da ideju, razmišljamo o nečemu što čestoti svima i malo starima, malo mlađima, punijima, mršavijima. Nešto onako. <laughs> misli na puno stvari. E, <laughs> I da se dobro osjećamo. Recimo, evo imamo, napravili smo evo. ove kostime renesansne i e, u, to nam je krasno. Ali svi mi ženske recimo ne osjećamo baš u njima dobro. Mm -hmm. Lijepe su za prezentat, ali ne možeš skočiti, ne možeš balat kako treba. Evo, recimo, ovo je nešto ono... <laughs> to je nešto <laughs> što... tako. Je. Možeš skakat. <laughs> što je najbolja maska za vas? A, to se ja već bila jedna rekla, hipi, dvorska luda, evo ovo na meni. Znači nešto u čemu nešto veselo i što s... u čemu se automatski osjećaš opušteno, da nije ukočeno, da ne moraš se obući Take, e, e, imati nekako posebno držanje. Kad se sagneš da ti se ne vidi. Ništa. <laughs> I tako <Da>. to. <laughs> e, nekom jednom rekao da je klaun najbolja maska. Da, da. Ako hoćeš da te ne vide, ne moraju te vidjeti. Ako je. hoćeš da te vide, vide te. Možeš raditi što hoćeš i niko ti ništa, ništa neće To je to univerzalno. Evo, ovo je, ovo je neki stilizirani klaun. I recimo shvatili smo da je to čak dobra i alegorijska maska za ovu godinu. <laughs> da. <laughs> ja vjerujem da će biti lijekova i ove godine. Za i ovaj virus i za sve neke buduće da. viruse. Da, ili možda bolje da odignoriramo taj virus potpuno pa da se pravimo da ga ne. Barem kad traje karneval. Ali dobro, evo kako gospodin Simo kaže, nekad je to bilo puno drugačije. Ne mogu vjerovati da ću ja izgovoriti ovo, ali kad sam ja bila mlađa, mlada, isto tako, nekako po svim domovima su se organizirali maškare. Niko nije ni mislio gdje, što, kako, je karneval, nije karneval. Išlo se, maškaravalo se, veselilo se, balalo se, vjeralo se. Prije rata. Prije rata, ma i poslije rata na, na samom početku. Kad je to sve stalo? pa danas u biti prije je bilo sve drukčije drukčije smo živjeli u ovom zimskom periodu maškari su bili jedini način da se negdje izađe i zabavi. vi sad svaki rođendan je velika zaobalna dječji rođendan to je već postalo zabava znači možete otići, da nije korone mogli bi izaći bukvalno svaki dan negdje da. zabavit se Jedino što kaže uh, gospodin Simo, malo je problem za, za, za one u najboljim godinama što nemaju gdje izaći za balet. Ovo u Lazaretima, one middle age party, to je nešto što bi trebalo biti <laughs> svake sedmice. <laughs> svake sedmice, svakog svake... petka. E, točno, točno. Svake, svakog petka navečer, ali dobro, ko zna, možda, možda prođe i ta ideja. O datumima možemo li govoriti na kraju? Krećemo, prva zabava bi trebala biti 13. drugoga Dobro. E, i nadam se da će nam to postati e, neka zabava koju ćemo održavati svake godine, tradicionalna. E, mi smo nažalost u prošloj godini e, nas je napustio naš dugogodišnji član karnevala, stup karnevala e, koji je bio od početka, e, naš drug Stjepo, i 13. bi mu bio rođen dan. Tako da ćemo to obilježiti maškaranom zabavom, da on opet bude s nama. Eto, Et, to je, zaista lijepo i neka onda tako ostane u svim godinama u budući. Ja se nadam. Sljedeća bi bila 19. 13. je nedjelja, mm -hmm. 19. Je subota i ultimi su prvi trečeg. Odlično. A vidimo se. Nema druge, pa ja nema. se vidimo nadam se. da se vidimo. E, <laughs> vidimo se. Ne treba pretjeriva fjoku na mikrofon je to nas. Točno. Puno, vaja, hvala. Točno. Puno hvala. Puno hvala i hvala vama smatir. što ste nas zvali. I vidimo se opet do tad. Nekako sam, sam. sigurna. Dragi gledatelji, vi svakako ostanite dalje uz naš program. I balajte. Ako nemate dževanka, bale za balajte doma. To je nekako, nekako kako i gospodin Simo kaže, za dušu to je ono što je lijepo. E, I ostanite uz Libertas televiziju, bude dobre mjuse u programu. po navici slijedi komunalni kanton, pa evo prije razgovora sa Marijanom aksić pogledajte što je snimila naša Zrinka Majčica. spomenut ću samo jedan e, ulica koji svaki dan prolazi u spašat. E, skaline Skalini su jako rovinani i odrata još. E, jako puno ljudi iz garaže, stranaca, pogotovo u ljetnom razdolju, prolazi kroz njih. Mislim da bi trebalo e, ga, e, ne dati velike solde, ali da bi se mogli lijepo popraviti. Na Gorici još i rješeno, imamo otpad za boce, za smeće posebno. Za staklo posebno, jedno za baterije, i ovo nemamo za ove tehničke stvari u gradu, ne znam, komunalni problemi su najveći što nema živih ljudi, ima strojeva, ali nema ljudi koji bi trebali čistiti ko što je bilo prije doba Jugoslavije, imao si na svakom rajonu po tri, četiri, mi to rećemo smetlištara, pometača, jeli koji bi držali to dosta čisto i ljudi su sami čistili svojih vrata, što danas apartmani rijetko ko čisti. Jel? To je najveći problem i punktavi ti su problemi, ne znam ili gdje mogu oni staviti to. Recimo mi na je relativno dobro, ne znam za grad, grad ne može jer nema ga gdje ni staviti. Znači mi imamo i za staklo, imamo i za najlone, za onaj tetrapake. I normalno bacate smeće odvojeno jedno, da? osim za baterije, te nemamo recimo, tranzistore, ali to ima dođe, postavite sa strane i dođe ovaj besplatni kamion što nosi. Evo vidjeli ste što muči naše građane, uvijek tako kažemo, što bi htjeli doznat, a Ja sam već najavila našu današnju gošću ispred grada Dubrovnika. S nama je tu Marijana Aksić-Vitković. Marijana, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Evo ga, među ostalim građani u gradu spominju skaline u ulici Usposat. Kako su to oštećenje iš uvijek od i kako bi bilo lijepo to sanirati evo prema informacijama koje ja imam od našeg nadležnog odjela kažu mi da je upravo nedavno prije možda nekih mjesec dana da su određeni popravci na nekim najteže oštećenim skalinima koji realno jesu predstavljali opasnost za prolaznike tako da je taj dio evo riješen nedavno i to je to za sada ukoliko odnosno kad budu financijske situacija omogućavala onda će se vjeru ići u nekako malo obuhvatniju e, obnovu, ali za sada je to to. Znači, svi skalini koji su bili donekle opasni, e, su sanirani, ova nekakva oštećenja koja još postoje nisu neka koja bi mogla ugroziti e, neći život i zdravlje, tako da evo dio problema je već riješen. Evo nekako uvijek ponavljamo da ljudi ukoliko imaju negdje, negdje u ulici, nekoj se strane neki problem koji ih muči, koji zapravo nije lako ne vidljiv da ga uvijek mogu i trebaju prijaviti gradu Dubrovniku da ukoliko je opasno e, za građane, to će se bez obzira na sve popraviti. E, mada smo snimali građane u gradu, tu se pojavio jedan problem s Goricom. Naime, e, jedan naš gledatelj rekao je kako na Gorici nemaju gdje odlagati baterije. Evo to je recimo dobro pitanje i možda dobra prilika da sad upoznamo i naše sugrađane naravno da ne, ne mogu uvijek sve sami znati zato smo i tu da ih informiramo. Naime, baterije isto tako i elektronski otpad smatraju se opasnim otpadom, tako da takav otpad se ne može odlagati na javnim površinama. Odnosno, takav otpad treba donijeti u reciklažno dvorište. Dva su reciklažna dvorišta na području grada Dubrovnika, našim sugrađanima s Gorice svakako je blizu, onaj pod dubom, mislim da i pješke mogu doći do njega. Tako da je to mjesto gdje, će, gdje trebaju ostaviti takav otpad. Inače, dakle, rekla sam, jedan je jedno reciklažno dvorište u gradu, drugo je u Mokošici i oni imaju radno vrijeme, recimo kad jedno radi ujutro, drugo radi popodne, tako da praktički u svako doba dana na području grada Dubrovnika imate prostor gdje možete odnijeti neki otpad kojeg želite odvojiti i plus ta reciklažna dvorišta oba rade subotom do podne, tako da zaista uh, na raspolaganju našim sugrađanima iako moram reći uh, pitanje je dobro iz razloga što vidim da onda građani brinu i razmišljaju o, o, o otpadu kojeg treba odvojiti kojeg treba reciklirati što je, poseb... I što je, izvrsno. Što je izvrsno i posebno uh, uh, dobro za one koji to već rade s obzirom na novi zakon koji je nastupio uh, gdje će se uh, dakle plaćati otpad po predavnoj količini, odnosno to će nas svi skupa prisiliti da više odvajamo i recikliramo i ovo je onda dobar uvod i dobra priprema jer za godinu dana otprilike to će biti u funkciji na snazi u našem gradu i to će trebati svi raditi. Ja pretpostavljam da će onda biti puno više i komposta i odvojenih baterija i stakla i Sasvim tako Sasvim sigurno, sigurno. I tako dalje. Evo kad smo spomenuli staklo, jedan naš sugrađanin u gradu kaže kako u gradu nema gdje se odvojiti staklo, staklo, nemaju se gdje baciti Tetrapa, tetrapaci, što s tim. Znači, na području povijesne jezgre, svako jutro, djelatnici čistoće dovode i isto to jutro odvode da. spremnike za otpad i to oni se postavljaju na čak tri lokacije, znači na Peskari i za katedrali i kraju, Onofrijeve, velike Onofrijeve fontane, tako da iz svih dijelova grada su te, ta tri punkta zaista dostupna svima koji žele odvojiti otpad i oni su kažem tamo svako jutro, uz naravno one za komunalni otpad koji su u svakoj ulici dostupni. Isto tako svako jutro se donose i odnose naravno da nam ti spremnici ne bi nagrađivali ljepotu našega grada. Treba došlo na vrijeme. Treba doći na vrijeme i svi koji žive u povijesnoj edzgriji i kontaktnoj zoni to znaju to znam, da. i uh, mislim da je stvarno svima dostupno. Gada spomenuli ste tetrapat, to su mi isto ukazali iz čistoće. Mm -hmm. uh, dakle, tetrapati se mogu zajedno s plastičnim otpadom odložiti onaj žuti spremnik. Tako evo, tko nije znao, ja recimo isto to nisam znala, tako da je to evo dobra informacija. Odlično. Evo, možemo na kraju uvijek spomenuti Dubrovačko oko. Dakle, ako nekoga nešto smeta, ako ako je neko primijetio nešto što može biti opasno, Dubrovačko oko je način na koji se to javi gradu Dubrovniku i ista stvar se riješi što prije. Vrlo je jednostavno za primjenu. Vjerujem da su svi naši sugrađani bar jednom otišli vidjeti kako to izgleda. Dakle, slika se problem, pošalje se. Vrlo, ukoliko je riječ o nečemu što se može brzo riješiti, vrlo se brzo i riješi. I to je ono dobar način za prijaviti neki komunalni problem. Marijana, hvala vam puno. Molim. I vidimo se ponovno, ja se nadam idući. Vidimo se. Vidimo se. Hvala i dragi gledatelji, ostanite i dalje uz nas, pratite nas, moramo napomenuti ovom prilikom, a ako ne uz male ekrane, onda preko aplikacije LTV to go. Dragi gledatelji, na početku smo odmah govorili kako ćemo danas pokušati vam još više dočarati kako kad vidimo da se negdje u našem susjedstvu u nekoj obitelji blizu nas događa nešto što bi moglo biti nasilje da o tome nikako ne treba šutati da smo svi mi odgovorni za stvari koje se nasilno događaju u tuđim obiteljima u okruženju oko nas svi ti ljudi koji se moraju suočavati s nasiljem trebali bi imati siguran dom. Siguran dom u našoj županiji imaju privremen, međutim pokrenuo se projekt koji će osigurati stalen i siguran dom. O čemu se radi da ne bi ja pričala ili možda nešto krivo rekla, reći će nam naša sljedeća gošća. S nama je doktorica Nine Skurić, voditeljica projekta Josipov dom. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim našim služateljima. Josipov dom, projekt koji se pokrenuo i koji bi evo kako sam rekla ja se nadam trebao osigurati sigurno mjesto za sve one koji se suočavaju sa nasiljem o čemu se radi A, projekt Josipov dom u stvari osiguravanje sustava podrške žrtvama nasilja u obitelji koji se zove josipa dom pokrenut je prošle godine u ožujku kad je dubrovačko neretvanska županija počela provoditi ovaj projekt i kroz ovaj projekt osigurat će se dakle sklonište za žene žrtve nasilja u obitelji i sve žrtve nasilja u obitelji koji će zauzimati jedno 400 metara četvornih, ali osim toga osiguravanja skloništa, ciljevi ovog projekta su dakle stalno pomaganje i savjetovanje ženama žrtvama nasilja i uspostava jednog uh, skrbi izvan s vlastite obitelji, zatim izobrazba onih stručnjaka, to su psiholozi, socijalni radnici, pravnici koji rade sa žrtvama nasilja i ono što je ne manje važno, to je jedno osvješćivanje, podizanje svijesti javnosti o o nasilju koje postaje sve izražajni društveni problem i koji ostavlja daleko svežne posljedice te o pomoći tim opostvarivanjem prava žrtvama nasilja u obitelji. E, nekako uvijek, evo, ja sam to danas već u programu rekla dva puta, ali kad smo se mi dogovarali za ovaj razgovor, nekako najviše mi je zvonilo to da smo, da zaista svi mi odgovorni e, i da ne treba okretati glavu. Da i sada, bez sigurnog doma koje je trajno rješenje, postoji način kako se može pomoći žrtvama nasilja u obitelji. Da žrtvama nasilje, kao što ste rekli u obitelji nastoji se pomoći i u svakom slučaju je nasilje potrebno prijaviti svi oni koji trpe nasilje i koji su očevici toga nasilja trebali bi prijaviti nasilje koji se može prijaviti pozivom centru za socijalnu skrb ili policiji dalje se poduzimaju potrebne mjere međutim postoje stručnjaci kao što sam napomenula koji rade sa žrtvama nasilja, psiholozi, socijalni radnici, pravnici, međutim oni rade, isto tako stručnaci i udruge, rade sa počiniteljima nasilja. Dakle, nastoji se sačuvati obitelj, a ne razbiti obitelj tim razdvajanjem. Jer ipak dok god uh, postoji mogućnost, nastoji se sačuvati ta jezgra obitelji. E, koja je zapravo najvažnija u kojoj se mora stvojiti taj dakle, To je sigurnosti. upravo paradoksalno, jer u toj jezike jednoj trebala bi se e, stvoriti jedan osjećaj sigurnosti i e, utočište za sve ljude. Međutim, događa se da žrtve nasilja trpe od onih osoba koji su im najbliže u obitelji. Što je zaista, kako ste rekli, strašno i paradoksalno. Stvaraju li nasilnici nasilnike? O tome je upravo riječ. Jer mi Dubrovačko-Neretonska županija nastoji kroz razne programe prevencije djelovati na suzbijanje nasilja u društvu. Bilo da se radi o, nasilju, o prevenciji nasilja putem interneta ili vršačkog nasilja ili nasilja u mladenačkim vezama. Jer se upravo nastoji tu u ranoj dobi osvijestiti da, postoji, da ne postoji nikakva tolerancija na nasilje i da je nasilje neprihvatljiv čine. Apsolutno. E, ovaj projekt kako smo rekli provodi se u suradnji sa razvojnom agencijom DUNEA i Dubrovačkom biskupijom. Ovaj projekt se provo... Dubrovačka razvojna agencija Županijska razvojna Tako. agencija Duneja je bila agent, je u dovela do početka ostvarenja ovog programa, prijavioći taj projekt e, i sve što je bilo potrebno u, u tom koraku. A naš partner u provedbi ovog projekta je Caritas Dubrovačke biskupije, što znači jednog dana kad zaživi u ovaj dom, oni će biti, Caritas Dubrovačke biskupije će biti onaj koji će voditi taj dom. A zašto ga mi zovemo Josipov dom? Upravo zato što je Sveti Josip zaštitnik obitelji. Je, nadamo se da će obitelj biti zaštićenija. Ta... Nadamo se da je na taj način ovo što mi želimo prenijeti doći do svijesti onih osoba koje su ugrožene. Tako je. Projekt se provodi do 2023. godine. Projekt se provodi do 15. kolovoza za 2023. godine i već sada počinju neke druge aktivnosti kao što je na primjer izrada video i radio spota i upravo ove e, aktivnosti na edukaciji i to edukaciji onih kao što smo sad rekli e, najmlađih, najmlađe populacije uz e, dan obitelji koji je 15. svibnja organizira se u školama osnovnim Dubrovačke županije izrada crteža djece, da oni prikažu na koji način oni svojim očima vide nasilje. Zatim uz nacionalni dan borbe protiv nasilja na ženama, to je 22. Rujna organizira se utrka srednjoškolaca u duljini od 5 km na otoku Lokrumu, a uz nas, međunarodni dan nasilja, borbe protiv nasilja na ženama koji je 25. studenoga organizirat će, organizira, će se izrada jedne slikovnice koja će biti podijeljena onim najmanjim, to jest, polaznicima dječjih vrtića. Izvrsno, evo, naravno obavijestit ćete nas o svemu, znači što se događa, rećemo našim gledateljima, možda još jedan podatak prije kraja razgovora, ovaj projekt financiran je 85% od sredstava Evropske unije, a ostalo pokriva država. Tako je, projekt je dakle, financiran, vrijednost projekta je milijuna i sedamsto tisuća kuna osamdeset pet posto vrijednosti ovog projekta je financirana iz europskog socijalnog fonda a 15% posto iz proračuna republike hrvatske gospođa nina puno vam hvala hvala vama nadam se da se opet vidimo u našem programu e, s, samo s dobrim vijestima svakako ništa vam drago s dobrim vijestima naravno hvala. E, evo želimo još puno ovakvih projekata da završe što je uspješnije moguće. I naravno da osvijestimo sve vas da smo svi mi odgovorni i da nikako ne treba tolerirati nikakav oblik nasilja. Bilo da se radi o našim obiteljima ili u obiteljima i okruženju koje mi vidimo. Dragi gledatelji, kako smo i najavili, bit će govora još o tradiciji u našoj emisiji danas, ali i o vrijednim rukama gospođe Nikoline Deranje. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, Hvala uh, na pozivu. Kako su naši gledatelji već mogli vidjeti uh, u na Facebooku tako je u brojnim drugim medijima uh, od kad ste objavili da ste sami uh, da. izradili koret. Ja sam postala ste, slavna. Ste, kod nas postali ste slavni. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. <laughs> uh, vrijedne ruke, puno vremena, puno znanja, puno umjeća. Uh, I evo ga, djeluje je tu. Kako je sve počelo? Uh, a sve je Kako počelo je slučajno. Sve je počelo slučajno. Ja sam, uh, pošla sam konavoka i odrasla sam u našim konavoskim, u, naš, u, jednoj konavoskoj obitelji velikoj u kojoj se vezlo, šilo, sve za konavosku robu. Barem osnovno, ovo ne. Ovo se nije radilo. Ovo je svečano. Ovo, ovo je, je svečano, svečano i to su tako. postojali ljudi koji su to nekad da. radili. Međutim, više toga nema i to niko ne radi. Jedno se radi mašinski. Čak je bila jedna žena u Nereti negdje gdje je radila, ja ne znam točno, ali uglavnom ja sam imala doma jednu staru konavosku žensku čermicu. Dobro. Čermicu koju... A, koja mi je bila pojam i željela sam je napraviti takvu istu i to mi je bila želja i prije jedno 15 godina sam se ja počela pripremati za to, ali nikad nije bilo vremena i bilo je malo i komplicirano. I ovaj, uglavnom, <kuh> Kako viša svugdje, kad bi neđe pošla, ja bi kupovala konce, pa bi uspoređivala, pa bi gledala eltovaja li to ovaj, nevajamo tamo, ne možeš koga pitati. Um, odnosno i kad pitaš, znači sam ne znaš. Znači u ovim, u ovim. Sve sam ovo sama ja proučila. Znači proučavala sam tu staru čermicu koju sam ja imala. Onda sam išla po muzejima pa sam slikavala. Pa sam uh, kad bi bio Sveti Vlaho uvećavala slike od ljudi koji bi bili uh, sa starim, sa starim unika, unikatnim um, uh, uh, dijelovima nošnje. Starim ja znam, desecima godina. Da? Tako je. Pa stotinama i stotinama. Da? E. I ovaj, onda sam ja provala, nabavila konac. Prvo sam jedan nabavila pa je bilo ok, meni je to bilo super. Onda sam nabavila, nabavila drugi, drugi je bio još ljepši i, i tre, tri, sam, tri sam vrste konca. Na... Je li pandemija dala malo svoj obok kad je kor, malo Od vreme. korone, ja, došla korona, niđe se ne ide, samo doma stojiš. Pošla bi ono, viđe tetku, ne znam koga. Ali nemoj, nemoj strah me. Yes. E, I onda stojiš doma, muž gleda nogomet. Znači, moj muž da? Luka gleda <laughs> nogomet. <laughs> I što ću ja uh, sad se s njima svađa, ko, ko će što gledat? Ovaj. I kaže, I ajde ja provat. I ja sam provala i... Evo ga. Evo ga, tu je. Koliko je trajala izrada? Uh, mjesec dana, mjesec i po dana. Ovo je bilo po mjesec dana. Tako, 25 dana. E, znači, ovo je koret, je li tako? Ovo je koret, ovo je presomitača Dobre. i na koret ide gunjac. To je novi projekt? To je novi projekt. Jeli krenuo? Nije još. Nije još. Nije još. jer radim nešto drugo, ali... <laughs> Gun, gunjac je veći, je li tako? Gunjac dođe malkice veći da prekrije Dobre. sve ovo. Znači, kad se gunjac obuče, samo se vidi ovo zlatno, mm -hmm tu ništa nije urađeno jer se to i ne vidi. Uh -huh. Znači on dolazi ispod, a gunjac je skoro cijeli u zlatu. Uh -huh. Tako da će to biti... To će trebati malo više od mjeseci, pa dana, pretpostavljam. S ljubavlju kad se radi nije bitno. <laughs> ja vjerujem da treba dosta i pacijence da. za ovakve stvari i da ne treba odustati. Pa s obzirom da sam ja, um, kad sam počela raditi koret, to je sve super bilo do do ove strane e onda sam rekla kuku sad treba i druga strana i onda sam prešla i na drugu stranu polako polako i stalno sam gledala još malo još malo još malo i to je tako bilo Uglavnom uh, sam ga završila i kad sam ga završila, onda sam re... Jedva čega, ja ću ga objaviti da sam ga napravila. <laughs> I evo, dobro je, dobro je odjeknulo yes. uh, Gunjec je nekako sam sigurna da ćemo se mi vidjeti opet kad bude gunjec gotov, pa ćemo uh, sve skupa tu lijepo posložiti, no nije to sve. Vi vidim, ne tu su... Uh, ne, ovo je ženska čermica, ženska zlotna nije čermica, jedna, znači, četiri nije, tri, sam napravila. Četiri napravila sam četiri čermice, Prvo sam napravila žensku, žensku običnu malu černicu Dobro. i rekla sam to ja mogu. To ja mogu. Jer, jer sam vidjela da ide. Onda, onda mi se rodio unuk i kad imao godinu dana, ja sam njega uvukla u robu. Napravila sam mu jedan mali gunjac. Gunjac. Napravila sam mu jedne konavoske gaće, splela sam mu ove <laughs> špage. I ima normalno pas, košuljica i ima i tu taj mali koretić ispod, ali je jednostavan. Evo ga, mali dječji koretić, evo ga. Ovaj. Jednostavan i eto, uglavnom to mi je nekako dalo, dalo da radim i onda sam iza toga napravila čermice. Čermice, još sam napravila, samo sam zaboravila donijeti. Četiri crvene zlatače kape to sam napravila, a to je bilo možda prije dvije godine. Izvrsno. E. Evo ja vas jedno čekam vidjeti idući put. <laughs> Neka ja to se bude... nadam da će to biti brzo. <laughs> Neka to bude, ako ne prije iduće godine ovako pred svetoga vlaha, jer ipak nekako se najviše i nošnji svega sjetimo yes, yes, kad, nam, kad yes. nam dođe festa. Sjetimo, vla vlaho je poseban dio godine da se svi veselimo. Ja vjerujem da se i vi oblačite, spremate i pa da će se. Spremam se. Da će se ići. <laughs> Spremam ić se. Nije se lako obući, pogotovo nama koji nismo koji nismo svaki dan u tome da. i ne znam. Ali, Ali jednom godišnje je onako lijepo se da. spraviti, početi to. Puno vam hvala. E, hvala vama na pozivu i eto, drago mi je što Puno smo proveli par minuta skupa <laughs> I, vidimo I, opet, i nadam se da će je. naši gledatelji uživati. Hoće, hoće um, Hvala se. još jedan Hvala puno. Evo, dragi gledatelji, truce zaista isplati. Ja pretpostavljam da i osjećaj kad napravite nešto ovako, kad uh, postignete ovoj cilj, sigurna sam uh, poseban. I zato uh, posvetite vrijeme sebi. Možete i na ovakav način. Zašto ne? I ostanite uz Libertas televiziju. Sutra će ja s vama u emisiji Pretežno biti naša Mirela Zijević.